92. godine. Struje nije bilo danima u liftu. Djevojčica se igrala u bestrujnom i tihom liftu marke Schindler, kojim je na drugom katu, gdje je bio stup kočen, bilo razbijeno staklo na izlaznim vratima. Djevojčica Stojanka stoja kobas. Kako danima nije bilo struje, tako je već skoro mjesec dana bilo omiljeno mjesto za igranje. Plavu je provukla kroz otvor razbijenog stakla na vratima. Nekog je dozivala. Čini se danas koleginicu, također šestogodišnju djevojčicu, prijateljicu s petog kata. Tako je prepolovila svoju težinu. Iznenada došla je struja. Iznenada neko je pozvao lift marke Schindler, koji je dekapitirao dijete. Od tada to više nije lift marke Schindler. Taj pokretna giljotinska košara koja ide od gore dole puna slame, kao betlehemske jaslice. Kao betlehemske jaslice. A šta misliš, rekao je, tko je u to ljeto 92. kad iz toga je došla? Na 2 sata, soliter 101, pozvao lift u kojem se igrala šestogodišnja djevojčica. Šta misliš, kazao je, koji se čekao lift u prizemlju oslonjen na pušku. Umoran otvorio vrata i vidio trzajuće tijelo djeteta bez glave, kako udovima mlatara kao marioneta, dok iz otvorenog vrata šiklje mlaze krvi po zidovima lifta i podu. Šta misliš, izmucao je, koje čučno držao za ruke djevojčica bez glave. Pozdrav kupeku iz Schindlerovog lifta.